i sestre, pochwalę, uczas cudotwornego spesińskie. Sveta Bogorodice Mario, nasza zaštitnice i majko nasza, čuj pohvale Tvoga puka koji te časti o svetkovini Tvoga uznesenja i moliti se pred Tvojom svetom slikom. Ljeta Gospodnjeg 1687. Tvoje narod mora napustiti ramu Bosni, a zajedno s njimi pratri samostana na ščitu. Ti si, majko od milosti, pošla s njima kao neko s Josipom i sinom Isusom u izbjeglištvo u Egipat. Bila si im svjetlo u mračnim noćima na putovanju do Sinja. Ljeta Gospodnjeg 1715. na Tvoj narod u Sinju i Cetinskoj krajini ponovno navali neprijateljska osmanlijska vojska. Braneći se hrabro, pogiboše otočani, zajedno sa svojim župnikom Prastjepanom Vučemilovićem. Prešavši Cetinu 8. kolovoza, velika neprijateljska vojska udari na Sinj. U tvrđavi je zajedno s braniteljima, fratrima i pukom bila Tvoja sveta slika u crkvi svetoga Mihovila. Svi se oni molitvama usrdno utekoše Tebi svojoj nebeskoj zaštitnici. Ti si, Gospe naša, uslišala molitve svoga puka. Tvojim zagovorom oni zadobiše takvu jakost i hrabrost, da se viteški braniše i obraniše. Uzalud se neprijatelj pouzdao u silu, nadmoć vojske i oružja. Tvoja svjetlost raspršila je tamu zla koje se nadvilo nad Sinjem i nad njegovim stanovnicima. Na samu svetkovinu Tvoga uznesenja na nebo neprijatelj je u strahu pobjegao iz Sinja i Cetinske krajine. Svetkovina Tvoga uznesenja na nebo osvanula je u zlatnom suncu slobode u Cetinskoj krajini. Njegove zrake osvijetliše čitavu Dalmaciju i druge krajeve Hrvatske, a ugrijaše i Bosnu i Hercegovinu. Zahvalni Ti, branitelji, iskovaše krunu od suhoga zlata i tom Te krunom u njihovo ime 1716. godine okruni splitski nadbiskup Stjepan Kupili.
Tako su odlikovali tebe, svoju nebesku zaštitnicu, da ti zahvale za obranu sinja. Na taj spomena u slavu tebi, održaše viteško nadmetanje, koje se zove Alka. Njihovi potomci primiše tvoju sliku i vitešku igru Alku, kao zavjetnu baštinu, kao kovčeg zavjetni, ljeta Gospodnjega 1721. Fratri narodi s tvrđave prenesoše tvoju sliku u obnovljenu crkvu pod Kamičkom. Od tada si vazda ostala sa svojim pukom, bila si mu pomoć u danima kuge, potresa, rata i gladi, utjeka u raznim nevoljama i patnjama. Zato zahvalni vjernici uresiše tvoju sliku zavjetnim darovima, te je postaviše u srebrni okvir. Na koljenima pred tvojim oltarom, draga Majko čudotvorna Gospe sinjska, mnogima su presušile suze, mnogi izliječiše i dušu i tijelo, učvrstiše koljena klecava i povratiše izgubljenu nadu. Primi molbe svoje djece i Sinja i Cetinske krajine, iz rame Duna i čitave Bosne i Hercegovine, iz Dalmacije i cijele Hrvatske. Primi, Majko, molbe svakog hodočasnika, s bilo kojega kraja svijeta, bilo koje narodnosti, bilo koje vjere. Pohvala ti, draga Majko, čudotvorna Gospe sinjska, kraljica si Sinja i Cetine ravne, majka hrvatskoga puka od prošlosti davne. Ti si naša pomoć, ti si naša dika, neka ti je